pomolimo se. Bili smo kršćanska katolička obitelj i u kući se uvijek molilo. Molila se večernja molitva, molila se jutarnja molitva i to smo molili zajedno. Jer tko je to od nas u stanju predvidjeti promjene koje će nam se dogoditi tijekom našega života? Sad će ovaj momak s desne strane uzeti gitaru, to je moj stariji brat, pa ćemo odsvirati jednu pjesmu koja upravo govori o tom putu vjere. Blagoslov Boži i duh što ga posla, nek siđe na vas i ostane, i neka vas prati na životnom putu. Brodaru duša, kad pružiš ruku, umiriš vale i vjetrove, i moju mlađu kroz bure vodi, svjetioniku vječnome. To, ovo mi je dobro, mi je okej. A treba sad razriješiti? Da. Kad smo rekli, Bog voli rock and roll. Je. Neki su razumijeli, neki nisu razumijeli, ovaj, bilo malo i... Neki su rekli blasfemija. Da, da, da. Ali ovo nije baš tako teško. Već je 25 godina kako ovaj projekt vodimo, 25 pa 90 smo počeli. Ali reći moje godine. Vidi, 90 smo ono počeli s tim imenom Glasnici Nade i kad smo praktički prvi demo materijal objavili, a onda smo 91. izbacili onu prvu Glasnici Nade, onaj tirkizni zelenkasti omot. Sjećam se i tada je sve krenulo. Čoko jutro spijemo da misli 7 sati. To je ceremonijar izabrao specijalnu postavu za jutro. Pitaju što ono meni radi. Dolazim dakle iz obitelji sa više djece, bilo nas je 10 djece. Troje je umrlo, znači 7 nas je živi. I pokušavali smo uvijek da kako u svom životu pronalaziti put za sebe, ostvarivati se. I po uzoru na moju stariju braću, dva su već bila krenula ovim putom. Jedan je Franjevac, drugi je Dominikanac i jedna je sestra, čak časna sestra, znači, kako ja volim kazati, mama se dobro Bogu molila. Pa naravno da se tijekom vremena javljaju ta pitanja, je li ovo pravi put koji smo odabrali ili nije pravi put, jer ovo što mi živimo nije jedan prirodan način življenja. To odmah da budemo jasni, dakle o tome je riječ. Nego je ovo jedan način življenja kojega ljudi odabiru zbog nekakvih viših ideala. Muškarac koji si ne bi postavio takvo pitanje, na neki način doveo bi u pitanje svoju muškost. jer zapravo to je ono što bi trebalo biti u svakom muškarcu. Jedna želja za obitelj, želja za zapravo stvaranjem novoga života. I baš kroz te dvojbe i razmišljanja i sumnje koje se javljaju u životu, tu se još više odlučujemo i učvršćujemo za poziv koji smo odabrali. Da, da. Vjerojatno bi trebalo biti. Mislim, ovo na ovoj gitari je blagoslov bio, tako da ona ne moraš ni svirat, samo je pogledaš. Saba, ono. Saba. Točno, sad se sjećam, ja sam je ovoga htio kupiti, ali nije valjala. Evo, znaš što je. Dobro, hoćemo još jednom ona probati. Kako ste je napravili ti, kada je to bilo, kako? Kad je pokojni Marinko poginuo, 86. pokopan je u petak 13.9. oko 3 popodne, a u 7 sati na večer imali smo ovu pjesmu. Priče bez kraja, znači da samo izišla iz nas jednostavno. Je, dva, je, dva, tri. Ovo je priča što kraja nema, o momku jedinom, best friendu mom. Ovo je priča gdje suza nema, jer prije kraja je otišao. Sad ovo kao na početku.
Ovo je knjiga sjećanja, zapravo prva knjiga o mom starijem bratu Marinku. Njemu je posvećena, pisana je povodom njegove godišnjice smrti, a od tada je prošlo evo već 28 godina. Tek se bio oženio, nije imao djece, imao je 30 godina. Bio je elektromehaničar i radio je sa tim kablovima, nešto je, dakle, i toga dana, tako govore njegovi radnici, njegovi suradnici koji su zajedno s njim radili, da ga je glava jako bolila. Posrnuo je u jednom trenutku, pao je sa te skele od ozgor i udario je glavom u radijator i ostao je na mjestu mrtav. To je prva smrt u našoj obitelji koje se ja kao odrasla osoba sjećam. Dvoje manje braće i sestara umrli su, ali ja ih ne pamtim, ja ih se ne sjećam. Ja sam bio student teologije i taman sam bio otišao na studij u Njemačku da započnem svoje studiranje teologije u Njemačkoj. Međutim, morao sam se vratiti jer me to jako pogodilo i jednostavno nisam bio u stanju tu godinu otići i započeti studij u Njemačkoj, nego sam ga započeo tek godinu dana kasnije. Marinko je ostavio traga u našoj obitelji. On kada bi radio u Njemačkoj, naravno da bi sa sobom donio i nove ploče od AC/DC-a, od, ne znam ja, Rolling Stonesa, Sweeta, T-Rexa i tak dalje i tak dalje, što je za naše pojmove u onom kraju tamo bilo nezamislivo uopće takvo što imati, a njemu je to bilo na dohvat ruke tamo gdje je radio. On je bio ona prva osoba koja me upućivala u tom pravcu i koja mi je omogućivala da takvo što dospije do mojih ruku. Oni rokaju za Gospodina. Evo idemo sad. Nek je dragi Bog na pomoći. Hvaljen Isus i Marija. U 83. emisiji Kršćanskog roka Oni rokaju za Gospodina u goste sam doveo požeški trash death metal band Amen. Ako se odlučite i ovu večer ostati s nama i slušati emisiju Kršćanskog roka, obećajem vam da nakon nje nećete moći baš lako zaspati. A nećete zato jer su oni Amen. Mi započinjemo i ovu emisiju u ime Trojedinog Boga, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.